No 1950. na vrhuncu svoje političke karijere, Salvinio se teško razbolio. Doktori su mu otkrili da ima tumor na mozgu. Odjednom je ateizam izgubio svu svoju draž. Njegove vlastite riječi bile su: odveden sam u bolnicu u Bariju. Jako sam se bojao bolesti i smrti. Upravo mi je taj strah izazvao želju u mojoj duši da se obratim Bogu, što nisam učinio od djetinjstva. Jedne noći dok je ležao u bolničkom krevetu, Salvino je usnuo san u kojem je vidio Padre Pija. Prisjeća se, Padre Pio je došao dotaknuti moju glavu i čuo sam ga kako govori: vidjet ćeš to s vremenom, ozdravit ćeš. Sljedećeg jutra Salvino se osjećao znatno bolje. Dok su liječnici bili zapanjeni njegovim brzim poboljšanjem, ipak su smatrali da je operacija neophodna. No, preplavljen strahom, Salvino je neposredno prije zakazane operacije pobjegao iz bolnice i potražio utočište u domu svojih rođaka u Milanu. Nakon nekoliko dana bolovi su se vratili i ne mogavši više izdržati, Salvino se vratio u bolnicu. Rekao je: liječnici, ljuti, više nisu htjeli brinuti o meni, no tada je prevladala njihova profesionalna savjest. Prije nego što su nastavili s operacijom, podvrgnuli su me daljnim pretragama i na kraju tih pretraga, na veliko iznenađenje, primijetili su da nema više traga tumorima. Nadalje je ispričao: i ja sam bio iznenađen, ne toliko zbog onoga što su mi liječnici rekli, koliko zbog toga što sam, dok su mi radili pretrage, osjetio intenzivan miris ljubičice i znao sam da taj miris znači prisustvo Padre Pija. Po povratku kući, Salvino je izrazio želju posjetiti San Giovanni Rotondo kako bi zahvalio Padre Piju, za kojeg je vjerovao da je zaslužan za njegovo ozdravljenje. Imam 5 djece i jako sam bolestan. Spasi me, oče, spasi mi život. Na to je Padre Pio odgovorio: ja nisam Bog, čak nisam ni Isus Krist. Ja sam svećenik kao i svi drugi, možda čak i manje. Ja ne činim čuda. Molim vas, Padre, spasite me, preklinjao je Salvino plačući. Padre Pio je na trenutak šutio, a zatim je podigao oči prema nebu, a Salvino je vidio kako mu se usne pomiču u molitvi. U tom trenutku je osjetio miris ljubičica. Idi kući i moli, rekao je Padre Pio. Molit ću za tebe, ozdravit ćeš. Salvino se vratio kući i od tada su nestali svi simptomi bolesti. Bivši ateist je ozdravio tijelom, duhom i dušom.